Dobar dan, Hrvatice i Hrvati, ja sam Damir Banić i kandidat sam na izborima za Europski parlament na listi stranke Nezavisna lista Ante Đapića. Nezavisna lista Ante Đapića je stranka desnog centra i prva stranka u Hrvatskoj koja zastupa u cijelosti konzervativni svjetonazor i kršćanske vrijednosti. U našim redovima ima bivših članova pravaških stranaka, ali onih koji do sada nisu bili stranački opredjeljeni, a pripadnici su svih naraštaja i staleža. Ako kažem da smo konzervativna stranka, onda to znači da se zalažemo za Europsku uniju domovina onako kakvi su je njezini osnivači i zamislili poslije Drugog svjetskog rata, a ne Europu velikih korporacija u kojima je podređeno sve njihovim profitima. Zalažemo se za Europsku uniju kojoj će se poštovati sve posebnosti svih nacija, a osobito onih malih nacija poput Hrvatske. Mi se protivimo centralističkom i birokratskom modelu Europske unije po kojem bi se iz Brisela svime upravljalo i naređivalo. Stoga, Nezavisna lista Ante Đapića zalaže se za decentraliziranu Europsku uniju i prije svega za interese Hrvatske države i svih njezinih građana, kao i za Hrvate izvan matične domovine, one u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Vojvodini. Konkretno, želimo da Hrvatska vlada pri donošenju svojih odluka ima što veću neovisnost i samostalnost u svrhu jačanja gospodarstva, a napose malog i srednjeg gospodarstva te obrtništva. Zato odbacujemo svaku ideju i prijedlog koji bi svaki oblik regulacije koja bi kočila razvoj gospodarstva umjesto da ga potiče. Financijsku budućnost Hrvatske vidimo u zadržavanju nacionalne valute kune, koja je za nas zadnje jamstvo i onako već okrnjenog hrvatskog suvereniteta. Znači, odlučno odbacujemo mišljenje po kojem bi Hrvatska trebala čim prije ući u eurozonu. Zalagat ćemo se za pravo za nacionalni referendum, čiji ishod mora biti priznat od strane Brisela, jer predstavlja izravnu volju Hrvata. U Europskom parlamentu zalagat ćemo se za donošenje onih zakona koji su u skladu sa kršćanskim načelima čudoređa i tradicijskim vrijednostima hrvatskog naroda. Za nas osnovna ćelija ljudske zajednice jest obitelj koju čine muškarac i žena, i u kojoj je život zaštićen od začeća do naravne smrti, da ćemo se izlagati u Europskom parlamentu za one zakone koji su u skladu s tim principima. Suprotstavljamo se ulasku Srbije u Europsku uniju, jer da je u našim očima potpuno besmisleno pružati joj potporu na putu prema Europskoj uniji, a da istovremeno nismo saznali svoju istinu o nestanku naših najmilijih, naših kulturnih dobara i prirodnih bogatstava. Posebno značaj Nezavisna lista Ante Đapića pridaje pitanju ekologije. Želimo proglasiti gospodarski pojas na Jadranu te zabraniti proizvodnju i prodaju genetski modificirane hrane. Poticati želimo sve učinkovite izvore obnovljive energije, jer budućim naraštajima želimo osigurati kvalitetan život u lijepoj našoj. Dakle, mi smo jedina stranka koja je u stanju osigurati ekonomiju i ekologiju. Povećanje poljoprivredne proizvodnje i dopuštenih proizvodnih kontingenata smatramo za jednim od najvažnijih ciljeva Hrvatske države, jer je potpuno nerazumno i nerazborito zabraniti bilo kojoj državi, pa tako i Hrvatskoj, da proizvodi poljoprivrednih proizvoda i hrane barem za svoje potrebe. Mi ne želimo biti kanta za smeće onih koji svoje viškove poljoprivrednih proizvoda prodaju i na taj način ostvaruju ekstra profite, dok naši seljaci zatvaraju farme i odlaze u stečaj. Lista kandidata na Nezavisnoj listi Ante Đapića je izuzetno mlada, sa obrazovnim ljudima koji prihvaćaju i promoviraju konzervativni svjetonazor i tradicionalne vrijednosti. Sa svojim kandidatima pokrili smo gotovo sve regije u Hrvatskoj, a naši predstavnici u svojim područjima vežu na sebe širok krug mladih i obrazovnih ljudi koji su u našem programu prepoznali ono za što se i oni zalažu. A to, osim podržavanja kršćanskih, tradicionalnih i obiteljskih vrijednosti, kao osnove za zdravo i prosperitetno društvo, također su vidjeli i rješenje za oporavak gospodarstva, poticanje poduzetništva i zapošljavanja. Nositelj naše liste je gospodin Anto Đapić, političar s dugogodišnjim stažem u visokoj hrvatskoj politici. Rezultati njegove političke karijere, kao što su 5 mandata u Hrvatskom saboru, beskompromisna borba za hrvatske nacionalne interese, uspješno vođenje stožerne pravaške stranke kao i grada Osijeka u 2 mandata, dovoljno govore o njemu kao čovjeku koji u svim ključnim trenucima Hrvatske države znao osluhnuti bilo i potrebe hrvatskog naroda, kao i upozoriti na dolazeće probleme, na primjer na ekonomski tsunami i probleme najavio je 2007. godine. Isto tako, predlagao je još prije 10 godina
ono što je danas nekima glavni moto u kampanjama, na primjer zakon o lustraciji, zakon o zabrani pobačaja, proglašenje gospodarskog pojasa i procesuiranje udbaških ubojstava i sl. Iz tih razloga smo se i mi okupili na ovoj listi. Drugi na listi je gospodin Damir Petkov, rođen 72. godine, politolog, povjesničar i pedagog, koji zahvaljujući svojem širokom obrazovanju sukreira i osmišlja politiku naše stranke koja se zasniva na konzervativnom svjetonazoru. Gospodin Petkov živi i radi u Švicarskoj, uspješan je poslovan čovjek te aktivno govori 4 strana jezika. Smatramo da takav profil osobe široko obrazovane s izvrsnim poznavanjem prilika u Hrvatskoj, Švicarskoj i Europskoj uniji neprocjenjivo je potreban u Europskom parlamentu kao predstavnik Hrvatske. Iza njega slijedi gospodin Vedran Novokmet, 30-godišnji pravnik, vijećnik nezavisne liste Ante Đapića u Gradskom vijeću grada Osijeka, osoba koja politički djeluje u svom gradu od rane mladosti i koja će se u Europskom parlamentu ukazivati na probleme Slavonije i Baranje. Iz Osijeka nam dolazi još jedan kandidat, 8. na listi, gospodin Igor Duvnjak. Igor je 86. godište, prvostupnik je ekonomskog fakulteta na smjeru marketinga. Osoba zadužena i zaslužna za dizajn i održavanje naših internetskih stranica, koji svakim danom dobivaju sve više stručnih pohvala i među najposjećenijim su političkim stranicama u Hrvatskoj. Predstavnik naše liste u Vukovarsko-srijemskoj županiji, najmlađi kandidat, 20-godišnji Tin Angelo Beljo, student druge godine Pravnog fakulteta u Osijeku. Iz Zagreba na listi se nalazi Marija Đapić i ja. Oboje smo članovi izbornog stožera nezavisne liste. Marija je absolvent Pravnog fakulteta u Zagrebu, te osim rada na političkom polju, aktivno je u mnogim udrugama i crkvenoj zajednici. Ja sam obrtnik i poduzetnik, otac sam 3 djece, a u Europskom parlamentu ću se zalagati za hrvatske obrtnike i male poduzetnike, jer na osnovi svojeg 20-godišnjeg iskustva u poduzetništvu i obrtništvu, jako sam dobro upoznat sa problemima s kojima se susrećemo. U Europskoj uniji ću se zalagati da hrvatski obrtnici imaju barem podjednake uvjete kao i europski. Iz Rijeke i Kvarnera na listi se nalaze Alan Host i Sanja Mišetić. Gospodin Host je 80. godište, oženjen je, otac jednog djeteta, voditelj poslovanja s ključnim kupcima u velikom trgovačkom društvu. Član je mnogobrojnih udruga, te začetnik udruge za promicanje hrvatskog sporta. Sanja Mišetić je 73. godište, dragovoljac je Domovinskog rata i pripadnica HOS-a, udana je, ima jedno dijete. I posebno polje interesa su i branitelji i zaštita digniteta Domovinskog rata. U Europskom parlamentu će se zalagati za njegovu zaštitu i prava, što je u temeljima programa naše stranke. Naši predstavnici iz Dalmacije su Tanja Brčić i Renata Radnić-Listeš. Gospođica Brčić je 26-godišnji diplomirana politologinja iz grada Kaštela, a gospođa Renata Radnić-Listeš je iz Zadra, profesor i sudski tumač engleskog i njemačkog jezika, radi kao voditelj prodaje kampa u Dalmaciji. Uz promociju hrvatskog turizma zalagat će se za potrebe mladih i stvaranje uvjeta da hrvatska mladež ostane u Hrvatskoj, a ne da su prisiljeni, a i poticani na iseljavanje u tuđinu. Ponosan sam na naš tim, jer je izuzetno mlad i stručan, te pojačan iskustvom gospodina Đapića. I baš svi kandidati obvezali su se pružati servis i podršku izabranim parlamentarcima s naše liste. Vjerujemo da je tim nezavisne liste Ante Đapića najbolje rješenje za Hrvatsku u Europskom parlamentu. Svi naši kandidati potpisali su javni proglas međunarodne kampanje Glas za obitelj i obvezali su se u Europskom parlamentu promicati prava obitelji, institucije braka kao zajednice muškarca i ženu i zaštitu ljudskog života od začeća, kao i pravo roditelja na odgoj djece. Pri kraju molio bih vas samo da razmislite o tome. Da li je ovo Hrvatska koju želite ostaviti svojoj djeci? Da li smo svojoj djeci omogućili uvjete u kojima će oni živjeti, utemeljenim na tradicijskim i konzervativnim načelima? Ako je vaš odgovor da, glasat ćete za neku od stranaka koje su nas i do sada vodile i uvele u Europsku uniju pod ovako nepovoljnim uvjetima. Ako je vaš odgovor ne, onda razmišljate kao mi, onda želite isto što i ja, onda želite bolje uvjete za vašu obitelj i djecu u državi temeljeno na tradicijskim, konzervativnim načelima. U tom slučaju glasat ćete srcem, glasat ćete za listu broj 14, za nezavisnu listu Ante Đapić. Zahvaljujem vam na pažnju.